Dobar dan svima. Nakon današnjeg sastanka u Međugorju, ministrica obrane BiH i njezin hrvatski kolega zaključili su kako obje zemlje moraju unaprijediti sustave sigurnosti kako bi odgovorile svim rizicima s kojima je suočeno društvo u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini. Obzirom na veliki broj asimetričnih prijetnji s kojima se susreće ne samo Bosna i Hercegovina, nego generalno Europa i svijet, mi smo raspravljali o tome da koristeći metod Smart Defense razmijenimo zajednička mišljenja, ideje o budućoj suradnji, jer svi smo mi opterećeni nedovoljnim proračunskim sredstvima. Mi imamo danas jako puno izazova, sigurnosnih izazova, imamo jako puno asimetričnih prijetnji, vidimo imamo i terorizma, i ekstremizma, i radikalizma, imamo i elementarnih nepogoda i toga svega. I vidjeli smo, mi moramo imati sustave sigurnosti i u Hrvatskoj i u Bosni i Hercegovini da mogu odgovoriti svim tim ugrozama i rizicima. Hrvatski ministar obrane istaknuo je kako nije imao ni najmanjeg straha da bi mogao biti uhićen prilikom prelaska granice s Bosnom i Hercegovinom. Što se tiče straha prelaska granice, kao što sam i očekivao, to je sve bilo normalno. Prema tome, strah, ovo što radim, ja sam ministar obrane Hrvatske, ja sam ministar obrane države kao članica NATO-a, ministar sam obrane države kao članica Europske unije, prema tome, tu sam da gledamo budućnost, da gledamo kako kvalitetno unaprijediti našu obrambenu suradnju. Odgovarajući na upite o nedavnom uhićenju 10 pripadnika HVO-a u Orašju, Pendeš i Krstičević su kazali kako se svaki zločin mora kazniti, ali da pravosudna tijela moraju biti neovisna i kako se ne smije selektivno pristupati određenim predmetima. Svaki zločin mora biti kažnjen. Ali ako pravimo malo analizu i retrospektivu, onda ćete vidjeti da ponekad se selektivno pristupa. Ja ću kazati, meni nije bio problem surađivati sa gospodinom Cikotićem. I svaki zločin mora biti kažnjen. Ali pravosudna tijela moraju biti neovisna, moraju biti oslobođena svih političkih pritisaka, tu ne smije biti nikakve diskriminacije, da se jednima sudi na jedan način, da se drugima sudi na opet drugi način. Nakon sastanka ministricu Pendeš i ministra Krstičevića primio je međugorski župnik fra Marinko Šakota, nakon čega su posjetili crkvu Svetog Jakova. Meni je drago još jednom da sam tu sa svojim suradnicima imao priliku posjetiti župni ured, pomoli se još jednom dragom Bogu, zahvaliti se na miru, slobodi, što je svi skupa uživamo. Ministri su ocijenili kako je današnji sastanak dobra potvrda za planiranu zajedničku sjednicu Vijeća ministara BiH i novoimenovane vlade Republike Hrvatske.